Prve tri ekipe na ljestvici treće lige Istok, vodeće Kutjevo, druga Marsonija i treći Zrinski iz Jurjevca jedina su tri kluba u natjecanju koja nakon šest odigranih kola nisu doživjeli poraz. Tu treba istaknuti da Belišće i Čepin imaju neodigranu međusobnu utakmicu, čiji ishod može promijeniti vrh ljestvice. Od svih klubova najlakši raspored imala je Marsonija sa četiri utakmice na svom terenu, među kojima nije pobijedila Kutjevo u prošlom kolu i prije toga Zrinski iz Jurjevca. Zato su slavili u Ivankovu, te isto žele sutra ponoviti i u Vukovaru, kako bi nadoknadili izgubljene domaće bodove od Kutjeva. Dobro, Belišće i Čepin imaju utakmicu manje, ali kažem, liga je izjednačena, ako prošle godine Cibali je da odskakala daleko više od svih. Mislim da će biti zanimljivo prvenstvo, a sad gdje ćemo se mi tu naći, to ćemo vidjeti. Dobro, Dajan se vjerojatno da će biti spreman za subotu, Dajan se vraća, žao mi što njega danas nije bilo, ali dobro, tako je kako je. Kerim isto da dobije sve papire, tako da će biti povećana konkurencija za utakmicu u Vukovaru, ali ne treba da zavarati Vukovarovo stanje na tablici, u ovoj ligi svako može pobijediti. Nogometaši Vukovara jedina su ekipa u ligi koja nema bod, te su svih šest utakmica poraženi. Iz toga se nameće da je Marsonija u sutrašnjoj utakmici favorit, međutim to treba potvrditi na terenu. Trener Ostojić sutra u Vukovaru zbog crvenog kartona nema Josipa Balentovića, dok Almedin Budavica odrađuje treći žuti karton. Dobra vijest je da se vraća kapetan Marko Čanić kao i iskusni Dajan Šimac, dok je pravo nastupa stekao engleski Albanac Lorenzo Querini, koji će biti u konkurenciji za momčad. Da, Dino i Bale imaju izostanke, ali mislim da se Šimac vraća, kažem, i bit ćemo mi, ok, bit ćemo, sastavit ćemo opet dobru ekipu koja će, vjerujem, uzeti bodove u Vukovaru i nastaviti ovaj pozitivan niz, nema razloga, kažem, biti nezadovoljni. U nekom smislu sportskom jesmo zbog bodova, ali kažem, šest kola nismo izgubili, mislim da se to dugo nije desilo tu i treba samo nastaviti, kažem, ispoštovati trenera, stručni stožer i bit će sve red. Bez obzira na poraz u kupu od zagrebačke Lokomotive, nogometaše Oriolika i sve ljubitelje kluba više brine teška ozljeda njihovog najboljeg igrača Stjepana Stubičana. Za njega je sigurno završio prvi dio sezone, a nakon detaljnih pregleda znaće se koliko ga dugo neće biti na terenu. Problem je, on je ipak ključan igrač, ali koga nema, bez njega se mora, to je definitivno. Ali nadam se da ćemo protiv Gradiške, protiv Buteksa, jer nama je ta utakmica bitna i od toga ovisi naš sve. Nadam se tu pokazati kvalitetnu igru, još kvalitetnu igru, efikasniju i da ćemo pružiti srce kao i danas. Ponudili smo drugačiju igru, ponudili smo drugačije zalaganje, što je definitivno donijelo i ovome i rezultatima. Nadam se da ćemo taj kontinuitet dobrih igara, da ćemo produžiti za naredno razdoblje. Nadam se. Pred Oriočanima je sutra domaća utakmica protiv vukovarske Vutek Sloge, s kojom Crveni žele nastaviti uspješan niz domaćih pobjeda u prvenstvu. Osim Stubičana, nema Silvija Velića i Josipa Gospočića, dok su svi ostali u kadru treneru Milanu Tomljenoviću, koji otkako je preuzeo Orioliku dvije prvenstvene utakmice ima obje pobjede. Čovjek je dug niz godina u trećeligaškom nogometu i to se vidi na njegovom iskustvu i odlično nas je pripremio i psihički, i to se vidi odmah njegov potpis. Stiže Vutek Sloga za vikend u subotu, točnije. Ne bih rekao da jesu trenutno na začelju, no sve je to u egalu, trenutno u 2-3 boda i nije još mjerilo nikako za daljnji nastavak natjecanja. Susjedski derbi Požeško-slavonske županije igra se u nedjelju u Kutjevu između istoimenog domaćina koji je vodeća momčad na trećeligaškom istoku i Slavije iz Pleternice, koja polako izlazi iz krize rezultata. Trener Kutjeva, Petar Čuljak, je rodom iz Pleternice, tako da je Slavija njegov matični klub. Slavija je moj klub, to nije tajna. Ja sam tamo proveo nekoliko desetaka godina svog života i nogometne karijere i uvijek ću to isticati da je to moja prva i najveća ljubav. Međutim, Kutjevo je trenutno moja veća ljubav. Naše su želje i opet nastaviti igrati dobro, pobjeđivati, bez obzira koje s druge strane, nek se igra nogomet, nek ljudi budu zadovoljni, kad plate 20 kuna nešto moraju vidjeti. Evo, mi se trudimo da im nešto damo. Zeleno-bijeli Podnopapuka prava su senzacija lige u ovih prvih šest kola, te nemaju puno igrača izvan svoga grada. Ono što raduje trenera Čuljka je da ima mladu momčad, želju dokazivanja. Prosjek 20 godina, su nam i najbolji igrači 19, 20, 21 godinu. I stvarno trudimo se, kažem, igrati modern, brz, kvalitetan nogomet. Ja se nadam da ćemo ostati na vrhu, koliko dugo to ćemo vidjeti.
a sad nam slijedi derbi sa Slavijom koji se od 25 godina nije igrao u ovom rangu natjecanja. Mada ne želimo mi tu neke velike tenzije dizati, mi su prijateljski klub, želimo prikazati dobru utakmicu da i oni ljudi koji dođu na naš stadion za onih svojih 20 kuna nešto kvalitetno i vide. Prema tome, sve utakmice ovog sedmog kola u trećoj ligi Istok igraju se ovog vikenda od 16 sati, baš kao i utakmica u Požegi, u kojoj sutra domaća Slavonija ugošćuje susjednu Slogu iz Nove Gradiške.